Dobra večer, dragi prijatelji. Sada ću zamoliti da uz ekrane ostanu samo oni koji su barem jednom u životu iskusili glavobolju i više ne žele doživjeti. Također bol u vratu, vrtogavica, smanjenje koncentracije i pamćenja. Sve vas pozivam da se malo približite ekranu i širom otvorite oči. Možda pripremite olovku kako biste zapisali korisne informacije koje će vam pomoći da se zauvijek riješite tih problema. Stvar je u tome da je u našem organizmu sve skladno uređeno, ali mi ne cijenimo tu harmoniju i uništavamo je. Svi naši mišići trebaju se koristiti ravnomjerno i trebaju se razvijati u skladu sa zamišljenom tehnologijom. Ali nažalost, naš suvremeni život je takav da ne možemo ravnomjerno koristiti sve svoje mišiće. I neki od njih počinju se bolje razvijati, neki lošije, a neki se preopterećuju i stalno ozljeđuju. Na primjer, jedan od takvih mišića nedavno su pronašli domaći znanstvenici na Kanaškom državnom sveučilištu mišića i fascija. Ovaj mišić, kao što ste već pretpostavili, to je mišić podizač lopatice. Nažalost, još uvijek mu nije dano pravo ime. Primjer su glutealni mišići. Odakle ta riječ, nije jasna? Možda dolazi od glutena. Kvadratni mišić slabina ima kvadratni oblik. Romboidni, trapezni. To su anatomske geometrijske tvorevine. Deltoidni je u obliku delte, zar ne? Što je delta? Slovo ili rijeka? Delta rijeke. Ukratko, svi mišići su poetično nazvani. Troglavi, dvoglavi, žvačni. A ovaj samo prema svojoj funkciji. Mišić koji podiže lopaticu. Što mislite? Što on radi? Možda spušta lopaticu, neki su pomislili. Možda sudjeluje u otvaranju kapka, podizanju. A možda spušta kut usana. A možda on opruža palac stopala. Ne, niste pogodili. U komentarima tko je točno odgovorio, svaka čast. On diže lopaticu. Mišić koji podiže lopaticu. Njegova neočekivana funkcija je podizanje lopatice. Kamo podiže? U stranu, desno, lijevo? Nije točno. Gore. Zašto vam je potreban ovaj pokret? Mislite ovako slegnuti ramenima ili ih podizati dok plešete? Jedno, drugo rame. Nije samo to. Također sudjeluje u gotovo svakom pokretu rukom. Podignite ruku, stabilizira lopaticu. Nagnuli ste glavu, sudjeluje. Nagnuli ste glavu naprijed, također sudjeluje. I stvar je u tome što je posebnost ovog mišića takva da on, evo ovdje s suprotne strane, usput, evo sad se odlijepio, to je bio sternokleidomastoidni mišić. Također ima nemalu važnost. Ako imate mršav vrat kao kod guske ovako izdužen, to je najčešće zbog njegovog izostanka. Ako vam trnu ruke, skalenski mišići su skraćeni. To je za ubuduće. Ako budem imao želju, ispričat ću vam o tome. Ako poželite poslušati, možda ćemo razgovarati i o tome. Njegov trening je također važan. Ali danas je mišić podizač lopatice za nas od najveće važnosti. Jer u čemu je njegova posebnost? Sve prestaje raditi. Kada se bilo što umori, na primjer dugo ste proučavali svoj telefon, zagledali ste se, da tako kažem, u njega. Tako, s pognutom glavom. Pa čitali ste, niste se mogli odvojiti od još jednog poglavlja Rata i mira. Ili ste ponovno čitali Dostojevskog. Kao što to obično biva. I vrat se umorio. Što će mu pomoći? Mišić podizač lopatice. Ekstenzor. Dugi ekstenzor vrata. Snažan mišić koji danas gotovo nitko nema. Samo 2 tanke opne ovdje umjesto tog mišića. Vrlo brzo se umaraju zbog toga što naš suvremeni život ne predviđa podizanje glave olako prema gore. Nema više potrebe gledati naprijed, a još manje prema gore.
Stalni boravak u ovom položaju uzrokuje polaganu atrofiju tih mišića. Kad se umori dugi ispružač vrata, pomoć stiže, pomoć žuri. Trči mišić podizač lopatice. Što on radi? Naprezanjem pokušava nadoknaditi slabost tog mišića. Anatomska posebnost građe. Počinje od gornja 4 vratna kralješka poprečnih nastavaka. Sada gledamo osobu straga. I vi možete biti na tom mjestu. I ja također. Ovdje su svi kralješci. Hoćemo crtati? Nacrtajmo ih. Što mislite, koliko kralježaka čovjek danas ima? 7. Zato što smo mi sisaci. Tko je to? Vrsta, tip, rod, podvrsta, carstvo? Ukratko, imamo 7 kralježaka. Za sada, trenutno, u vratu imamo... I posebnosti ovog mišića, ovo je zatiljna kost, ovo je lopatica. Posebnost ovog mišića je u tome što on polazi od 4 poprečna nastavka. Načrtajmo poprečne nastavke. 4 gornja vratna kralješka. Poprečni nastavci nalaze se sa strane, kao što vidite. Završava na kutu lopatice. Gornji kut lopatice. Početak s 4 mjesta. A završava... Svi su se okupili na jednom mjestu, iz 4 različita mjesta. Evo, ova 3 dijela, 4, oni se spajaju, vidite, u jedan mišić. I završavaju na jednom mjestu pričvršćivanja. Ovdje na kutu lopatice. U čemu je posebnost? Zašto nastaje glavobolja ili vrtovlavica zbog spazma ovog mišića? Sve se logično objašnjava. Ovdje, između prvog kralješka i zatine kosti, imamo skupinu subokcipitalnih mišića. Također su poznati pod nazivom kratki ekstenzori. Ovdje ih ima nekoliko, evo. Dakle, evo. Postoje ravni i kosi. Postoje čak i oni koji se nalaze između prvog i drugog kralješka. Evo, ovo je ta skupina mišića. I što prolazi između njih? Okcipitalni živac. Ide ovdje. Kralježnična arterija je između njih, ovdje. I vena je odmah pored. Kod spazma cijeli ovaj kompleks počinje se pritiskati. Jak grč, iritacija arterije, refleksni grč, vrtoglavica, gubitak svijesti. Nagli pokret može uzrokovati isto. Grč nije jak, vena se pritišće, poremeti se venski odljev, boli glava. Ništa ne pomaže. Zatilni živac se pritišće, glava boli. Kako se razlikuje kada je poremećen venski odljev i kada je samo pritisnut živac? Često kod poremećaja venskog odljeva više boli ujutro i počinje boljeti dok ležite. Posebno na leđima. Pojavljuje se bol u zatiljku, što može biti posljedica napetosti ovog mišića. Zašto? Pogledajte odakle počinje. Početak je i od poprečnog nastavka prvog kralješka. I kad počne vući prema dolje, ne ide samo lopatica prema gore. Lopatica vam ne može beskonačno ići prema gore. Dok se podiže, kompenzira. I ovdje postoje snažniji mišići koji povlače lopaticu prema dolje, poput širokih leđnih mišića. Sva ta napetost uzrokuje refleksni grč ovih potiljačnih mišića. Taj mišić vuče prema dolje. Što će ovi raditi? Pokušat će vući natrag prema gore, pa će se i oni napeti. Zato, ako se ovdje napetost u području potiljka ne može ukloniti, treba pokušati opustiti još i mišić koji podiže lopaticu. Drugi razlog, broj 2. Napetost mišića podizača lopatice i slabost deltoidnog mišića. Ili njezino preopterećenje, zamor. Višestruki pokreti, poput podizanja ruke, postupno zamaraju deltoidni mišić. Događa se da je toliko slaba da se lopatica pomiče već pri podizanju ruke. Znači u idealnom slučaju ruka bi se trebala podizati otprilike do, pa gotovo paralelno, uglavnom zahvaljujući napetosti deltoidnog mišića.
I onda se uključuje trapezni mišić i mišić koji podiže lopaticu. A ako postoje razni poremećaji, na primjer kod oštećenja supraspinatusa, njegove tetive ili deltoidnog mišića, on loše funkcionira. Sve je toliko oslabilo da se ruka počinje micati, a s njom se preopterećuje mišić koji podiže lopaticu. U tom slučaju, nakon višestrukih pokreta rukama, dolazi do preopterećenja tog mišića, oticanja, upale, pa čak može doći i do grča u njemu. Od preopterećenja, ali više ne statičkog. U prvom slučaju smo imali što? Statika je uzrokovala bol. To je kad smo dugo bili u tom položaju. Jedan mišić se statički umorio, drugi se napregnuo, a ovdje što imamo? Dinamičko, vidite, djelovanje. Ovdje neće biti samo grč, već i malo upale. Od pokreta će se ovaj mišić preopteretiti i može doći do otoka upale. Vidite, pomaže ekstenzoru vrata i ruci. Što dalje? Od čega se još može preopteretiti? Od toga što je sam po sebi jako oslabio. I takve varijante se događaju. Znači sam mišić koji podiže lopaticu je jako atrofiran. Ali u nekim slučajevima on mora raditi. Na primjer, nešto treba uzeti, podići, držati. Znači, nakon toga. Nakon opterećenja na ruke, ne kada nešto podižete, zar ne? Nego kada nešto uzimate, držite. Eto, to znači da ovdje već radi sam mišić. Zajedno s trapezom radi i mišić koji podiže lopaticu. Ako nešto držimo ovdje straga, veće će opterećenje biti na trapezu. Samo će on raditi. Samo držeći ili podižući rame ovako. Dakle, ako se rame nalazi, vidite, iza uha, kad ga podignem prema gore, više će se opterećivati trapezni mišić. Ako rame stavim ispred uha i podignem ga, više radi mišić koji podiže lopaticu. Ako je rame u ravnini uha, opterećuju se oba mišića. Kad nešto podižem ili držim, ruka je ispred i može se dogoditi da mišić podizač lopatice ne izdrži ili se preoptereti. Koji su još razlozi? Možda ima još razloga, ali za sada nam je ovo dovoljno. I sada? Što da radimo? Moramo ukloniti trigger točke u samom mišiću koji uzrokuje bol. Bol zbog refleksnog spazma potiljačnih mišića, zbog reflektirana bol sama po sebi stvara neugodne osjećaje u glavi. Stalna napetost mišića vrata šalje stalne impulse mozgu koji ga odrače od koncentracije na važne stvari. Loše pamćenje nastaje zbog napetosti mišića. Sve odlazi ovdje. Cijela... Svi neuromedijatori troše se na održavanje tonusa ovih mišića. Umjesto da se kod vas formiraju nove neuronske veze, sve se troši na održavanje prekomjerne napetosti mišića vrata. Slabo pamćenje i koncentracija. Provjerite imate li stalnu napetost mišića vrata i stalno opuštanje drugih mišića vrata zbog kojih je sve to napeto. Gdje treba ukloniti trigger točke? Na kojim mjestima? Na ovom mjestu, ovdje gdje je kut lopatice. Ovdje, vidite. Ovdje je mjesto pričušćivanja. Ne u njemu samom, nego pored. Sve prekriva trapezni mišić. Zato se često napetost u ovom području, ovdje je najčešće, doživljava kao napetost u trapeznom mišiću. I stalno masirate trapezni mišić. Masirate. Nema koristi. Zato što napetost nije u trapeznom mišiću, nego ispod njega. A trapezni mišić sve ovo odozgo prekriva. Vidite? Mimikrija. Znate li što je to? Kao kod kukaca. Neke muhe izgledaju kao ose, pa ih nitko ne jede. To se zove mimikrija. To znači da... Kako se to kaže na ruskom, mislim? Pravi se da je nešto drugo. I ovo je slično. Mislite da vas boli trapez, a zapravo boli mišić podizač lopatice ispod njega. I druga trigger točka je ovdje, u sredini. Evo ovdje. Na ovom mjestu. To se obično događa ovdje u sredini. I ovdje se mogu naći bolna mjesta, ali su to više tetivni dijelovi. Tu će boljeti, ali nema smisla masirati. Prije svega, ovo ovdje treba ukloniti.
I ponekad fascijalno zatezanje, opuštanje također pomaže ovdje to ukloniti. Dakle, prvo, ukloniti trigger točke. Drugo, istezanje. Istezanje pomaže kada je preopteretite. To je izravno preopterećenje mišića jer ga stalno koristite za nošenje. Vaša aktivnost uključuje fizički napor. Ako je tako, njezino istezanje će pomoći. Inače, nakon istezanja osjetit ćete samo kratko olakšanje. Zatim će se bol pojačati. I sljedeće. Pokazat ću kako opustiti ovaj mišić. Napreg. Napinjući drugi mišić. To znači da možete rasteretiti preopterećeni mišić ako umjesto njega napnete neki drugi. On se tada odmah opušta, bilo koji antagonist. Kako opterećivati i trenirati taj mišić također ćemo saznati. Trigger točka. Kako je ukloniti? Loptica. Uzmimo je. Ovdje, da bismo ga pogodili, ovako ga pogodimo. Što radimo? Vrata su dobar izbor. Sagnemo se ovako. Glavu provučemo kroz vrata. Na ovo mjesto ovdje stavimo. Ovdje je kut lopatice. Znate gdje je kut lopatice? Baš ovdje. Cijelo područje ovako obrađujete. Evo, to je... Nađite neko mjesto gdje se možete ovako postaviti. Ovdje. Stavite ovako. Ovako, vidite. Evo. Između zida i hop. Ovdje stavljamo. Evo ovako. Lopticu smo stavili. Tako. Pa ovako će vam biti. Evo. Ovako, vidite. Hop. Na ovaj način. Pritisnete i držite. Radite to i u pokretu. Desno, lijevo, gore, dolje. Sve to obrađujete na ovaj način. Eto. Eto, ovako to ispadne. Hop. Postavili ste. Ovdje. I ovako masirate. Eto. Između zida i loptice. Možete leći na leđa. Također ovako. Hop. Stavite. I ovdje također. Ležite ravno na leđima na podu i pogodit ćete pravo mjesto. Ali, pored kuta lopatice. Evo, druga točka. Nju je ponekad lakše pronaći rukom. Ovdje je sternokleidomastoidni mišić. Iza njega, ako napipate taj izbočeni dio, to je on. I ovdje je zgodno malo ga pritisnuti između prstiju. Samo pazite da to nije vaša karotidna arterija. Inače, vidjet ćemo se već. U sljedećoj epizodi inače se nećemo vidjeti. Zaspat ćete. Dobro je ako se probudite, zato budite oprezni. Eto, samo nemojte jako pritiskati. Jednostavno izmasirajte i stisnite između prstiju. Ovdje on viri. Nije potrebna sva snaga, ne smije boljeti. Ovo je mišić koji podiže lopaticu. Polako ga masirajte među prstima. Ne treba čak ni jako stiskati, samo malo pritisnite, pomičite gore dolje. To je često dovoljno. Dakle, ne treba previše masirati sve to. Ponekad se bolje opusti od laganih dodira nego od jačih. I sljedeće. Jednostavno pogladite odozgo prema dolje. Po bočnoj strani vrata. Sjetite se, ovdje sprijeda smo obrađivali skalenski mišić. A ovo je malo drugačije, straga. Evo, okrenuli ste glavu. Pomaknite ruku unatrag da se lopatica malo odmakne. I sada od vrha prema dolje. Ali naravno, ovaj pokret će djelovati i na trapezni mišić. Ali također će zahvatiti i mišić koji podiže lopaticu. Znači vidite, malo ste nagnuli glavu u stranu, okrenuli je prema laktu. I ovdje straga, od gore prema dolje, ovako izmasirajte. Možete, u principu, ako sumnjate, cijeli ovaj bočni dio ovako obraditi. Evo. Ovo je postupak za opuštanje mišića. Da bismo istegnuli mišić koriste se različite metode. Na primjer, ruka se povlači unatrag. Ruka u sjedećem položaju,
fiksirate za nešto, primjerice za stolicu. Rukom se uhvatite. Okrenete glavu na suprotnu stranu, malo je nagnite. Rukom povucite glavu dolje. Ruku malo povucite unatrag i okrenite dlan prema naprijed, da lopatica ide unatrag. Sve ovisi koliko vam je taj mišić skraćen. I povlačimo dolje ovamo. Dakle, radi se upravo o istezanju mišića koji podiže lopaticu. Ono se razlikuje po tome što ne treba vući samo u stranu ovamo. Dobije se malo ovakav kut. Dakle, rukom ne hvatamo ovdje, ne hvatamo ovako. A ovdje malo straga i ovdje radimo pokret. Tu ruku nekako fiksiramo, da nam lopatica ne ide previše gore. Ili je stavimo ovdje iza leđa. I ovako. Evo, pažljivo, polako držimo, malo mijenjamo kut, gledamo tamo, amo, da zategnutost evo je. Pronalazimo kut pod kojim će se ona zatezati. Evo. Gledajte, pokazat ću vam. Kako ukloniti napetost iz ovog mišića bez obzira na ono što je bilo? Trigger točka. Sam mišić je skraćen, jer često nakon ovakvih manipulacija dolazi do... Ako je u mišiću bio manji otok ili upala, to može pojačati bol. Sada ću pokazati način... Ne izaziva, već suprotno. Odmah opušta. Osim osjećaja opuštanja u samom mišiću, vrlo često se događa da taj stalni grč u području samog mišića, on preopterećuje i živčani sustav i stalna težina u glavi. Ne dopušta ti da se usredotočiš na važnije stvari, na primjer, zar ne? I nakon ovoga što sada radimo, osjetit ćete da glava je postala lagana. Raspoloženje se popravilo. Sa svakim udahom postaje sve boje svijeta su živopisnije. Zato nećemo puno pričati, jel da? Odmah prelazimo na stvar. Gledajte. Ova vježba će mnogima pomoći i svidjet će im se. Prvo ću pokazati bez elastične trake, dakle samo pokret. A onda ću pokazati kako to raditi s elastičnom trakom. Pokret nije težak. Ruku stavimo naprijed, lakat naprijed. Možete držati ruku na ramenu ili samo naprijed. Drugu stavljamo ispod lakta. I sada ovom rukom pritišćemo donju ruku prema dolje. A donja ruka pruža određeni otpor, ali takav da gornja ipak može pritisnuti. I ovdje će vam se najviše naprezati prsni mišić upravo na ovom mjestu. Evo, kad radite pokret prema dolje, mišić podizač lopatice automatski se opušta i odmara. Zamislite da je stalno morao raditi naprezati se, a ovo uklanja napetost iz tog mišića. Ako imate problem s konstantnom napetošću, isprobajte ovo. Svidjet će vam se, posebno kad rukom pritisnete prema dolje ovako. Naprežu se prsni mišić i mišić za podizanje lopatice. Napokon se odmara. Evo, jedna od varijanti ove vježbe, to je korištenje elastične trake. Evo, vi radite. Napravite omču, provucite ruku i ponovite pokret. Vidite? Rukom ste spriječili pritisak. Samo radite to s gumom koja vas podiže. Nađite sličan kut, po mogućnosti ovakav. Odozgo, od dolje prema gore, da imate takav pokret. I evo, upravo vam se pojavljuje ovako nešto. Pokret. Možete malo zadržati, baš u statičnom položaju. Dakle, u statičnom položaju on se jače opušta. Evo, probajte. Vrlo dobra vježba. Da biste uklonili napetost iz ovog mišića, i dobro je to kombinirati s vježbanjem tog mišića. Na primjer, opteretite ga. Na koji način? Kao što smo rekli, kad se rame pomakne naprijed i podigne, taj mišić tada radi. I da biste trenirali taj mišić, evo, stanete pokraj zida. Tako da vam dlanovi dodiruju zid. Evo, okrenuli ste se. Stali ste. Nožni prsti su u zid.
Ramena ste pomaknuli naprijed i podižemo ih prema gore. Radimo pokret prema gore. I spuštamo ih dolje. Još jednom ste podigli i spustili. Podigli ste i spustili. Dlanovi klize po zidu. U nekim slučajevima, kod vrlo slabog mišića, možda ovaj pokret i ne uspije. Možda se neće podići. Zato možete staviti ruke malo šire i pokušati u tom položaju. Najvažnije je da vam radi mišić podizač lopatice. To znači krenuti naprijed. Ramenima. Tada će on biti opterećen. Ako su otraga, tada će raditi trapez. I u nekim slučajevima baš. Pokret, podizanje ramena otraga izaziva bol. Zato što se ta trigger točka aktivira, baš ona koja se nalazi dolje, upravo ovdje. I zbog toga što uz trapezius on na tom mjestu počinje raditi. Stalno se taj grč aktivira. Dakle, prijatelji, vrijeme je da završimo. Vrijeme je za oproštaj. Vidim da jedva čekate raditi ovu vježbu, isprobati.